samo bez zakona. Može dalje piško. Hvala. I Zrinjevcu, i Čistoći, i vodoopskrbi odvodnji, i zagrebačkim cestama, gradskom uredu za mjesnu samoupravu, posebno vijeću gradske četvrti Črnomerec, na svima onima koji su na bilo koji način u procesima projektiranja, izvođenja i nadzora radova učinili ovaj naš Črnomerečki terminal ovako ugodnim mjestom za transfer na posao ili na naših domova.